Deseto mjesto Božidar Blaži. Ajde Božidar. Deveto mjesto Ivica. Ima. Osmo mjesto Luka Blaži. Bravo Luka. Sedmo mjesto Dario Flajšman. Šesto mjesto Mateo Koren. Peto mjesto Egon. Četvrto mjesto Vanessa. Treće mjesto Luka Flajšman. Treće mjesto. Drugo mjesto ima Mašić Matej. Bravo! Drugo mjesto je lijepa veća nagrada. Voliš? I prvo mjesto Meljak David. Sada, mladež, slušaj me, bilo se danas sam tišina, bilo se danas šesto mjesto, Tino Stipan. Yes! To je iza peto. Peto mjesto, Sebastian Capo. Četvrto mjesto Fran Franić. Voliš? Treće mjesto Mašić Nikola. Voliš? Treće mjesto. Drugo mjesto Petar Buhin. I prvo mjesto Dejan Papet. Istočni, ja vam imao put, sve ne mora čokoladu. Evo, danas smo se malo podružili, odigrali, napisali smo neki testić. Ja se nadam da ste opamtili nekaj s onog testića, da ste zapamtili. Danas ste vidjeli malo, znači ovaj takmičarski dio. Ovaj zadnji dio je bio najzanimljiviji. Znači, treba se brzo opremiti, dojiti, znači vi ste mladi vatrogasci. Neki su imali više sreće kod bacanja, neki su imali više sreće kod opremanja, neki su sve znali na testu, ali ukupni zbroj bodova, takvi su rezultati kakvi jesu. Čestitamo na plasmanu svima skupa, želim da se lijepo dalje svi družite, poveselite se. Sad kroz zimske dane ne budemo vježbali, ali čim bude tam negdje 5. mjesec, čim se malo zatopli, idemo svi zajedno na kup i da krenemo vježbati. Dobro? Ajde, sretno, lijepo, čestitke još jedanput, lijepo si papajte, podružite se, popijte se. Ajde, sretno.